Organizatori Noći knjige 10. godinu zaredom naručuju istraživanje tržišta knjiga u Republici Hrvatskoj kao rekapitulaciju stanja u društvu kada su u pitanju knjiga i čitanje. To je ujedno jedino relevantno istraživanje koje govori o čitanosti i kupovini knjiga među hrvatskim stanovništvom. Zahvaljujući kontinuitetu, omogućava praćenje trendova kroz dulje vremensko razdoblje. Kako bismo bili sigurni da rezultate možemo uspoređivati s prethodnim mjerenjima, pitanja o čitanosti i kupovini knjiga postavili smo na način na koji smo to činili i prethodnih godina. Osobnim anketiranjem u kućanstvima 1000 ispitanika, reprezentativnih po dobi, spolu i regiji za populaciju Republike Hrvatske. Međutim, s obzirom na to da se u zadnjoj godini dana internet koristio više nego ikada prije, proveli smo jedno istraživanje na 800 ispitanika putem interneta. Glavni cilj je bio vidjeti u kojoj mjeri oni čitaju i kupuju knjige, ali isto tako i jesu li se navike u vezi s čitanjem i kupovanjem knjiga promijenile u posljednjih godinu dana. Ovo istraživanje provedeno je putem interneta na uzoru od 800 ispitanika, također reprezentativnih prema spolu, dobi i regiji. Oba istraživanja provele Agencija Kvaka, Ured za kreativnu analizu. Pitanje jeste li u protekli godinu dana pročitali knjigu postavili smo svima. Usporedbom rezultata dobivenih prethodnih godina uočavamo da se čitanost nije značajnije promijenila od 2019. godine i uvijek je oko 45%. Kao i prethodnih godina, vjerojatnost da je osoba s kojom razgovarate pročitala barem jednu knjigu u posljednjih godinu dana povećava se ako razgovarate sa ženskom osobom, visoko obrazovanom osobom, osobom čiji su prihodi kućanstva iznad 13.000 kuna ili osobom koja živi na području Istre i Kvarnera. U protekle godini manje smo se posjećivali i družili. Veliki dio svojih aktivnosti prebacili smo u virtualnu sferu. Slušali smo online koncerte, posjećivali online izložbe, pohađali školu na daljinu, ali i radili od kuće. Stoga smo odlučili provjeriti što nam populacija anketirana putem interneta može reći o knjigama i čitanju. Njima smo ponovili isto pitanje i pokazalo se da među njima ipak ima nešto više čitatelja knjiga, 82%. Slično kao i kod terenskog istraživanja, i u ovoj populaciji vjerojatnost da razgovarate s osobom koja je pročitala barem jednu knjigu tijekom godine dana povećava se ako razgovarate sa ženom, visoko obrazovanom osobom ili osobom koja živi u kućanstvu s višim prihodima. Iako se postoci o broju čitatelja značajno razlikuju s obzirom na to promatramo li samo online populaciju ili uzimamo u obzir i one koji nisu aktivni na internetu, navike čitatelja su slične. Najveći postotak je pročitao jednu do tri knjige tijekom godine dana, što je 23% ukupne online populacije i 20% ukupne populacije Republike Hrvatske. Pandemija koja se dogodila prošle godine imala je veliki utjecaj na našu svakodnevicu. Kakav je utjecaj imala na čitanost knjiga i na njihovu kupovinu? Najveći je broj onih na čije čitalačke navike pandemija nije utjecala. Većina ih je nastavila čitati u istoj mjeri kao prije, dok drugi ni u vrijeme pandemije nisu počeli čitati knjige. Ipak, 21% pripadnika tzv. Online populacije čitalo je više za vrijeme pandemije nego prije nje. Od osoba koje su za vrijeme pandemije čitale više, svaka treća osoba čitala je više samo za vrijeme najstrožeg zatvaranja. Kod gotovo polovice onih koji su tijekom pandemije čitali više, razlog čitanju je bijeg od svakodnevnih vijesti koje su bile ispunjene informacijama vezanim uz COVID-19. Također, česti razlog intenzivnijem čitanju za vrijeme pandemije, koji je navelo 40% ispitanih, ispunjavanje je vremena i izbjegavanje dosade. Da čitanje može imati terapeutski učinak, pokazuje i 16% onih koji su se čitanjem borili protiv depresije i negativnih osjećaja. Zanimljiv je i podatak da se dio ispitanih vratio knjizi kako bi smanjili vrijeme provedeno na internetu ili pak na društvenim mrežama. A zašto se tijekom pandemije čitalo manje? Na to su nam odgovorili oni koji su prestali čitati ili su tijekom pandemije čitali u manjoj mjeri. Za većinu njih razlog je manjak slobodnog vremena jer su imali više angažmana oko vlastitog posla. Osim tog razloga, često su navodili da nisu imali mira za čitanje jer su svi članovi kućanstva bili kod kuće. Ili pak nisu željeli posuđivati knjige u knjižnicama ili od drugih zbog straha od bolesti.
Vidjeli smo da jedan dio čitatelja zbog straha od koronavirusa nije posuđivao knjige u knjižnici ni od prijatelja. Odlučili smo istražiti u kojoj mjeri je ova pojava izražena. Osobama koje imaju naviku čitati postavili smo pitanje je li se njihovo ponašanje u pogledu posjećivanja knjižnica promijenilo u odnosu na razdoblje prije pandemije. Zamoljeni su da prilikom procjene odlaska u knjižnice ne uzimaju u obzir razdoblje lockdowna u kojem su knjižnice bile zatvorene. Saznali smo da je 35% osoba koje čitaju posjećivalo knjižnice u manjoj mjeri nego u doba prije pandemije. Postotak onih koji su knjižnice posjećivali više značajno je manji i iznosi 9%. Stoga možemo zaključiti da je za vrijeme pandemije broj posjeta knjižnicama ipak opao. Osobe koje su navele da su tijekom pandemije čitale češće i više, pitali smo koji su tip literature konzumirali. Na prvom mjestu navode se kriminalistički romani. Slijede ih SF fantasy i ljubavni romani. Osim beletristike, bili su više zainteresirani za praktične knjige ili knjige za slobodno vrijeme i knjige o osobnom razvoju ili duhovne knjige. Pandemija je imala najmanji utjecaj na povećanu čitanost dramskih tekstova i poezije. A što je s informiranjem u doba pandemije? Jesu li se promijenili izvori informacija o knjigama? I ako da, na koji način? Iako je tijekom pandemije 10% čitatelja pokazalo manji interes za knjige ili manje razgovarao o njima, generalno možemo reći da je interes za knjigama ipak narastao, s obzirom na to da se 20% ispitanih informiralo i razgovaralo o knjigama više nego prije pandemije. A gdje su se sve informirali? Tri su najčešća izvora. Stranice osoba koje na društvenim mrežama pišu o knjigama i čitanju. Njih prati 69% čitalačke online populacije. Mrežne stranice posvećene književnosti ili recenzije novinara i književnih kritičara prati 66% čitalačke online populacije. Preporuke knjižničara na internetu prati 62% čitalačke online populacije. Ako usporedimo vrijeme prije pandemije i sadašnji trenutak, vidimo da se u vremenu pandemije više prate osobe koje knjige preporučuju na društvenim mrežama, te mrežne preporuke knjižničara. Internet je uvijek bio prozor u svijet, a tijekom posljednjih godinu dana ova se njegova uloga povećala. Zato nam je bilo zanimljivo provjeriti što se čita putem interneta i u kojoj mjeri. Nije iznenađenje da na internetu najviše čitamo dnevne novine. Za online izdanja dnevnih novina više su zainteresirane osobe starije od 35 godina. Osim dnevnih novina, na internetu čitamo i portale ili blogove s autorskim, kritičkim i drugim sadržajima. E-knjige čita 30% online populacije. Zanimljiv je i podatak da tek 24% onih koji čitaju e-knjige te knjige i kupuje. Čitatelji e-knjige su prije svega učenici i studenti. Je li se ponašanje osoba koje čitaju e-knjige promijenilo u odnosu na razdoblje prije pandemije? Za većinu ne. Nešto više od polovice onih koji čitaju e-knjige, čitaju ih u jednakoj mjeri kao i prije. A da se čitanost e-knjiga tijekom pandemije povećala, govori podatak da 7% sadašnjih čitatelja e-knjiga e-knjige nije čitalo prije pandemije, dok ih je njih 28% počelo čitati u većoj mjeri nego prije. Ukupno je to 35% onih koji e-knjige čitaju više, u odnosu na 11% ispitanih koji su u pandemiji čitali manje e-knjiga. Osobe koje čitaju e-knjige zamolili smo da procijene jesu li tijekom pandemije čitali više e-knjiga ili tiskanih izdanja. Pokazalo se da u ovoj utrci nema pobjednika. 36% onih koji čitaju e-knjige ipak čitaju tiskane knjige u većoj mjeri, a gotovo jednak broj ispitanih čita e-knjige u većoj mjeri. Trećina ispitanih podjednako čita e-knjige i tiskane knjige. Pitanje o kupovini knjiga i kupljenom broju postavili smo i u anketi koja je napravljena osobno na ukupnoj populaciji hrvatskih građana i anketi koja je napravljena među korisnicima interneta. Lijepo je vidjeti da se bez obzira na promijenjene uvjete i svijet oko nas, postotak kupaca knjige nije promijenio. Otprilike je svaki četvrti građanin kupio barem jednu knjigu u posljednja 3 mjeseca. Ovo je postotak već duže razdoblje stabilan. To su rezultati na općoj populaciji Republike Hrvatske. No što se događa s onima koji koriste internet? S obzirom na to da korisnici interneta u većoj mjeri čitaju, ne iznenađuje da je među njima i veći postotak onih koji su u posljednja 3 mjeseca kupili minimalno jednu knjigu.
Struktura kupaca knjiga slična je strukturi čitatelja. Među kupcima ima više žena, osoba u dobi od 36 do 45 godina, visoko obrazovanih i osoba čiji su prihodi kućanstva viši od 14.000 kuna. Među onima koji su u posljednja 3 mjeseca kupili knjigu, najviše ih je kupilo jednu knjigu, njih 30%. Većina onih koji su kupili knjige u protekla 3 mjeseca smatraju da su im izdaci za knjige ostali isti kao i u vrijeme prije pandemije. Za ostalih 32% došlo je do promjene izdataka. Ako promatramo samo one kod kojih su se izdaci za knjige promijenili, vidimo da je njih 47% tijekom pandemije trošilo više, dok je njih 53% trošilo manje na knjige. Tijekom pandemije, rashode za knjige povećale su osobe u dobi od 26 do 35 godina i osobe s primanjima od 8 do 14 tisuća kuna. U jesen 2020. Interliber se prvi put nakon niza godina nije održao na Velesajmu. U tjednu Interlibera bilo je moguće kupiti knjige po sniženim cijenama kroz online akciju Knjiga svima i svuda. Iako je online Interliber s akcijom Knjiga svima i svuda imao veći doseg, jer su putem interneta mogli kupovati svi bez obzira na mjesto stanovanja, zaključak je da knjige ipak više kupujemo uživo. U ukupnoj online populaciji Republike Hrvatske postoji 30% onih koji su knjige kupovali dok je Interliber bio na Velesajmu, ali ne i online, dok je onih koji su knjige kupovali online, ali ne i na Velesajmu, tek 6%. To Interliber čini važnim mjestom kupovine knjiga. S obzirom na manji postotak onih koji su kupovali knjige na online izdanju Interlibera, zanimalo nas je kakve su općenito navike vezane uz kupovinu tiskanih izdanja. Zato smo kupce knjiga zamolili da usporede kupovinu tiskanih izdanja putem interneta prije i za vrijeme pandemije. 77% kupaca knjiga tiskana izdanja kupuje i putem interneta. Većina nije promijenila svoje ponašanje. Među kupcima koji su promijenili navike, veći je postotak onih koji su za vrijeme pandemije kupovali više tiskanih izdanja putem interneta nego u razdoblju prije pandemije. Kako ispitanici vide situaciju 3. vala pandemije i kako doživljavaju mjere za zaštitu, pokazuje podatak da 90% njih smatra da i knjižare i knjižnice trebaju raditi tijekom 3. vala, naravno poštujući sve epidemiološke mjere. Posljednji dio ovog istraživanja bio je rezerviran za stavove o čitanju knjiga. I pitanja ovdje postavljena upućena su svim sudionicima istraživanja, i onima koji čitaju i onima koji ne čitaju, kako bi se mogla bolje razumjeti pozadina njihova djelovanja. Pitanja su postavljena tako da su ispitanici morali na skali od 1 do 5 odgovoriti koliko se slažu s postavljenom tvrdnjom, s time da su odgovori 1 i 2 označavali neslaganje, odgovori 4 i 5 slaganje s tvrdnjom, a 3 je označavalo neopredjeljenost. Čini se da online populacija lako dolazi do kvalitetnih informacija o knjigama, jer 35% njih nema problema s informiranjem. Također, čini se da knjige ne predstavljaju luksus, jer su mišljenja o cijeni knjige podijeljena. S tvrdnjom da su knjige skupe slaže se 24% online populacije, a ne slaže 20%. Zanimljivo je kako online populacija doživljava ulogu knjige. Ona se više ne percipira kao izvor znanja, ali da pomaže boljem razumijevanju svijeta oko sebe, slaže se čak 59% ispitanih. Iako je čitanje poželjno u krugu ljudi u kojem se kreću, ispitanici tvrde da poznaju jako mali broj ljudi koji redovito čita knjige. Na kraju, ipak priznajemo da vremena za čitanje knjiga imamo. Ne znamo samo je li to osobitost ove, po svemu neobične godine. Uz istraživanje koje je provela agencija Kvaka, spomenimo i ovo. U Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu u tijeku je prikupljanje i analiza statističkih podataka o radu svih vrsta knjižnica u Republici Hrvatskoj u prošloj godini. Ono što je iz tih preliminarnih podataka zanimljivo izdvojiti je da je u 2020. nešto manje od 500.000 hrvatskih građana zabilježeno kao aktivni korisnik narodnih knjižnica, od čega 11,6% čine novo upisani korisnici.
U narodnim knjižnicama, prema dosad pristiglim podacima, u 2020. posuđeno je više od 7 milijuna knjiga i građe na različitim medijima, što je oko 65% manje nego 2019. Ipak, novost je da je zabilježen trend rasta posudbe e-knjiga u 2020. u odnosu na 2019. otprilike 4 puta, čemu je pogodovala situacija s pandemijom bolesti COVID-19. Bilo je više od 13,5 milijuna posjeta narodnim knjižnicama, što uključuje fizičke dolaske u knjižnice oko 35% i virtualne posjete mrežnim stranicama knjižnica i njihovim katalozima oko 65%. Održano je više od 16.000 knjižničnih događanja, što je svega 30% od broja knjižničnih događanja u 2019. godini. U školskim knjižnicama aktivnih korisnika bilo je više od 475.000. S obzirom na osobitost godine obilježene pandemijom i potresima, održano je upola manje događanja nego 2019. No i školske knjižnice broje više od 4.300.000 fizičkih i virtualnih posjeta. Iz preliminarnih podataka prikupljenih za 2020. zanimljivo je izdvojiti gotovo 900.000 fizičkih i virtualnih posjeta hrvatskim sveučilišnim knjižnicama, te više od 1.000.000 preuzetih jedinica sadržaja iz njihovih repozitorija. Dok 90 visokoškolskih knjižnica u 2020. bilježi gotovo 3,5 milijuna fizičkih i virtualnih posjeta i 8,5 milijuna preuzetih jedinica sadržaja iz repozitorija. Skoro 2 milijuna fizičkih i virtualnih posjeta bilježi i 95 hrvatskih specijalnih knjižnica. Kao što vidimo, pandemija je u znatnoj mjeri utjecala na rad hrvatskih knjižnica, a prikupljanje podataka otežano je za one knjižnice koje su u 2020. godini stradale u potresima. U bibliografskoj bazi Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu vidljivi su i podaci o produkciji knjiga objavljenih na hrvatskom jeziku u proteklom desetljeću, od 2010. do 2020. godine. Uz vrlo male oscilacije, razvidan je lagani, ali konstantni pad broja objavljenih naslova. Pritom valja napomenuti kako podaci za 2020. godinu još uvijek pristižu, pa ih ne možemo smatrati potpunima. Promatrajući podatke o broju objavljenih književnih djela hrvatskih autora i stranih autora prevedenih na hrvatski jezik, generalno možemo uočiti porast interesa za fikcionalnu literaturu, s time da je odnos prijevodne i izvorne hrvatske književnosti konstantan. Nacionalni autori objavljuju se za trećinu više od stranih. Kada je riječ o broju objavljenih udžbenika, vidljiva je konstanta u njihovoj produkciji, jer za njima postoji stalna potreba. Povećanje produkcije povezano je s odlukama Ministarstva znanosti i obrazovanja o odobravanju korištenja udžbenika u školama. Kada je pak riječ o odnosu između knjiga objavljenih na hrvatskom jeziku i prijevoda, iz podataka preuzetih iz bibliografske baze Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu, razvidno je da su među objavljenim djelima u većini izvorna hrvatska djela. Na hrvatski se jezik najviše prevodi s engleskog. Zatim slijede talijanski, francuski, njemački, španjolski, ruski, švedski i ostalih 60 jezika. U prijevodima hrvatskih djela na druge jezike u izdanjima naših nakladnika prednjači engleski, koji čini gotovo 40% svih prijevoda. Slijede talijanski, njemački, francuski, španjolski, slovenski, ruski, makedonski, srpski i drugi jezici. Ukupno je gotovo 2000 hrvatskih naslova prevedeno i objavljeno od strane domaćih nakladnika. Podjela objavljenih naslova po predmetnim skupinama zorno pokazuje kako se najviše objavljivala književnost, upola manje djela u području društvenih znanosti i 10% naslova iz područja umjetnosti, primijenjenih znanosti, medicine i tehnike, te s područja religije i teologije. Slijede povijest i opće znanje, a najmanje se objavljivalo u području prirodnih znanosti i filozofije. Završimo ovo predstavljanje s dvije poticajne misli o knjizi i čitanju, koje posebno zvone u ovim izazovnim vremenima. Čitanje nam omogućuje putovanje i kada moramo ostati gdje jesmo. I s knjigom nikada nismo sami.
Hrvatska knjižnica za slijepe je javna ustanova u kulturi koja više od 55 godina proizvodi naslove u pristupačnim formatima i pruža usluge osobama s teškoćama pri čitanju standardnog tiska. Zadaća knjižnice je na nacionalnom nivou djelovati na izjednačavanju pristupa pisanoj riječi, znanju i informacijama. Prema Zakonu o autorskom i srodnim pravima, kao i ugovoru iz Marakeša, knjižnica može za potrebe svojih članova pripremati knjige i materijale u pristupačnim formatima bez naknade izdavačkim kućama i autorima. Ona sama proizvodi svoj fond i to je čini različitom od drugih knjižnica. Brajica ili Brajevo pismo je taktilno reljefno točkasto pismo koje se čita prstima, a osmislio ga je u 19. stoljeću francuski slijepi učitelj glazbe Louis Braille. Ono je temelj pismenosti svih slijepih osoba, pa se s tim u vezi knjige, časopisi i drugi materijali u pristupačnim formatima u knjižnici proizvode, pohranjuju, obrađuju i daju na korištenje. Zvučne knjige pak u sebi čuvaju interpretacije tekstova, među kojima su i one brojnih spikera i glumaca s kojima je knjižnica surađivala. Poznata imena poput Ivana Kojundžića, Otokara Levaja, Marije Kon i Dubravka Sidora čitaju ili su čitali različite naslove za potrebe snimanja zvučnih izdanja, dok su se književnici Miljenko Jergović, Damir Karakaš, Gordan Nuhanović, Nada Gašić i Ljubica Uvodić-Vranić rado odazvali pozivu da sami pročitaju svoje knjige. No treba uzeti u obzir i to da je tek između 5 i 10% ukupnog znanja i informacija na standardnom tisku dostupno slijepim osobama, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj. Program proizvodnje knjiga u pristupačnim formatima u knjižnici veći je od 200 naslova godišnje, ali ne prelaze tih 10%. Podatak iz 2020. godine govori kako je korisnicima knjižnice bilo dostupno 180 novih naslova knjiga u pristupačnim formatima, spremnih za posudbu. Proizvedene su 154 zvučne knjige u trajanju od 1731 sat i 52 minute. U strojno čitljivom formatu pripremljena su 42 naslova, a isti broj knjiga otisnut je i na Brajev papir. Stanje fonda prema posljednjim prikupljenim podacima u Hrvatskoj knjižnici za slijepe govori da on broji 4118 zvučnih knjiga, 2412 primjeraka knjiga i nota na brajici, od toga 650 nota te 383 naslova knjiga u strojno čitljivom formatu. Nove tehnologije otvorile su vrata samostalnosti slijepim osobama, od boljeg protoka informacija do lakše i brže komunikacije, pa je knjižnica morala ići u korak s tom spoznajom. Korisnici knjižnice dolaze iz svih krajeva države, pa i izvan njezinih granica, te koriste uslugu slanja knjiga poštom. Usluga digitalna knjižnica namijenjena je preuzimanju zvučnih i e-knjiga, te časopisa s mrežne stranice knjižnice i izuzetno je popularna, a u 2020. godini se više od 50% korisnika počelo njome koristiti jer se pokazala daleko praktičnijom i potpuno neovisnom, naročito o radnom vremenu knjižnice, fizičkim primjercima i trenutnim epidemiološkim mjerama. Posljednji prikupljeni podaci kažu da knjižnica ima 1249 članova, od kojih se 117 upisalo u prošloj godini. Oni su posudili 17.944 zvučne knjige na CD-ima, 407 knjiga na brajici, 5 muzičkih CD-a, preuzeli su 26.081 zvučnu knjigu te 648 strojno čitljivih zapisa. Ukupno su članovi posudili 45.085 naslova knjiga. Podijelimo li ukupan broj posuđenih knjiga s brojem aktivnih korisnika, dobivamo podatak o prosječnom čitatelju koji godišnje posudi 36 naslova. To je jedan od podataka koji govori koliko je knjiga važna u životu slijepih i slabovidnih osoba. Uslijed pandemije i smanjene mogućnosti organizacije sudjelovanja u kulturnim događajima na do sad uobičajene načine, jedna od kulturnih djelatnosti koja bi u ovoj situaciji trebala priskrbiti više pozornosti i vremena jest čitanje, jer čitajući druge i o drugima, mi zapravo čitamo sebe i to je upravo onaj ljekoviti učinak knjige, spoznaje o nama samima i mogućnost promjene nabolje.